Imamo bio najsvečaniji dio intoniranje nacionalne hrvatske himne i himne svih vatrogasaca, a sada idemo i u blagoslov ovih postrojbi, jer će monsignor Tomislav Šporčić blagosloviti sve vatrogasce da imaju što manje intervencija i da upadaju u što manje opasnosti. Neka nas dragi Bog čuva. Poštovane gospođe, gospodo, dragi vatrogasci, dragi predstavniče, ravnatelju, rekao bi, vatrogasno društvo Otočno i sve vas, dragi ravnatelji koji ili upravitelji vaših društava, već otkud jeste i došli ovdje danas u naš lijepi Otočac. Ovo je zaista jedinstvena svečanost. Ovako vidim sliku, može se samo sanjati.